Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o još jednoj jako zanimljivoj knjizi. Knjizi koju, iako sam je pročitala prije neko vrijeme, onak ostalo mi je u lijepom sjećanju. Radi se o knjizi Parižanke, Mariusa Gavriela. Parižanke su kod nas izašle u izdanju Stilusa i to je opet nešto što sam ja onak nestrpljivo čekala čim sam vidjela najavu da će se pojaviti. I u Parižankama nas autor vraća u osvit Drugog svjetskog rata u Francusku, u Pariz, u glavni grad Francuske, gdje se jako nestrpljivo iščekuje dolazak Njemaca koji već tada svojim nekakvim pretenzijama zna se da će napasti Francusku i samo je pitanje vremena kada će doći u Francusku, jer su sve ostale zemlje već pokleknule od njihove navale. I ono što mi je bilo posebno zanimljivo, zato što su strani blogeri ovu knjigu jako hvalili i zapravo su pričali da je to priča o vrlo hrabrim ženama koje se nekako bore za svoj opstanak u Drugom svjetskom ratu. Ja ovakve priče zaista jako volim i jako mi se sviđa na koji način se ženski likovi prezentiraju u Drugom svjetskom ratu, jer znamo Drugi svjetski rat je neiscrpno vrelo zaista različitih tema i nastale su knjige, ono milijuni knjiga jednostavno koje u neku ruku se dotiču tog Drugog svjetskog rata. I naravno, iako sam hrpu njih pročitala jer sam veliki zaljubljenik u povijest, uvijek kad izađe nešto novo, onaj sam skeptična jer mislim se nekak, više se nema što ispričati. To mi se dogodilo kad sam recimo čitala Tetovirera iz Auschwitza, koji mi onak totalno nije ostavio nikakav utisak na mene, a ljudi su ga hvalili da onak roni suze nad njime i to meni je bio mlitav jednostavno. I zato bila sam malo skeptična oko ove knjige jer imam nekoliko knjiga koji problematiziraju Drugi svjetski rat, gdje su zapravo žene protagonisti koje su me ono jednostavno bacile s nogu. Neke od njih su Eva Spava u izdanju Frakture, zatim Nijemci u izdanju Hene. I još jedna knjiga, Oni koji te spase, koji je izdao kod nas Ljevak. Zaista mi je jako drago da ovim nabrojenim knjigama mogu dodati i Parižanke, jer možda mi nije toliko dobra što se tiče povijesnih činjenica, jer su to opet stvari koje su ispričane, ali me oduševila s nogu jer su zapravo tu ženski likovi koji nam nose priču i jednostavno oni su likovi u koje se zaljubite. Sad, rekla sam vam, radi se u početku Drugog svjetskog rata i kada nacisti okupiraju Francusku i će se čeka dan kad će doći u Pariz i kada će sve francuske zastave ono maknuti i staviti svoje nacističke. I nekako tu nam autorica uvodi svoja tri lika koji nose priču u Parižankama. I te tri Parižanke su zapravo tri žene koje su igrom slučaja vezane uz hotel Ritz. Sad, ja sam veoma znatiželjna osoba i mene zaista ono Ritz, cijenjeni hotel koji ima ono zapravo 1000 zaposlenika i toliko isto soba i u njemu su ostali samo uvaženi gosti. I ja sam bila jako znatiželjna kad sam čitala to kako sve to izgleda iza cijela one pozadine uređenog hotela i što se sve tu zapravo događa, da se taj hotel izgleda tako, što rade sve ti kuhari, sobarice, vratari, nosači prtljage i ostalo osoblje. I tu na početku jako dobro je to sve prikazano, jer je jedna glavna protagonistica zapravo Olivia, koja je došla iz Amerike, ali ima i švedsko državljanstvo. I ona je zapravo htjela doći u Pariz i učiti slikarstvo, učiti crtati, ima čak i satove crtanja koje polazi. Ali nekako skuži da od toga nema kruha, pogotovo ono u vrijeme prije rata, kada je nastala sveopća kriza i kaos. Pa se zaposlila u Ritzu kao sobarica. I tu zapravo vidimo na koji način se to sve dešavalo u tom hotelu, kroz što ona morala proći, kako je napredovala od zapravo pomoćnog osoblja do sobarice koja radi u najboljim sobama. Osim Olivije, koja sam već rekla jako mi se sviđa, kao protagonist, ovdje pratimo i priču glumice Arlete,
Ona je bila već tada popularna na filmskim platnima u Parizu i zapravo slava ju je nekako, kreirao je njezin identitet, ali je zapravo došla iz vrlo siromašne obitelji i zapravo, ono, kako se kaže, sve što je napravila, napravila je sama, bez ičije pomoći i radi svog talenta. I ona je vrlo čest gost u Ritzu ili na večerama ili na nekakvim plesovima koji se organiziraju ili čak iznajmljuje sobu da bi mogla se nalaziti sa svojim ljubavnikom i ljubavnicom. Osim Olivije i Arlete, treći lik ženski u ovoj priči je i Coco Chanel, koja je već u to vrijeme zapravo živjela u Ricu i ona je sad imala novaca, mogla si je to priuštiti da živi u hotelu, rijetko ko si to može. I sviđa mi se način na koji je ona tu prikazana kao lik, nema baš nekakvog uljepšavanja i autor sam na kraju knjige navodi da dio je istinit, a dio je opet njegova autorska mašta. I sva ta tri lika, i Coco, i Olivia i Arleti su prisutne u Ritzu kada dođu nacisti. E sad, dolazak nacista je bio ono veliki šok za sve njih, ali jednostavno oni su vrlo brzo po dolasku u Pariz zaključili da će ostati u Ritzu i da će jednostavno kupirati njihove sobe, naravno besplatno, bio je rat, oni su bili vodeća sila tada. I nekako sva tri ženska lika se prilagođavaju tim novim okolnostima i novim ratnim zbivanjima, pa tako Coco Chanel se druži sa tim nacistima ostalima koji su bili u hotelu, Arleti se zaljubi u jednog časnika koji je bio na vrlo uglednom položaju u tadašnjoj njemačkoj vojsci. A Olivia jednostavno, ona je sobarica, ali je igrom slučaja zbog toga što ima švedsko državljanstvo, naravno svoje američko skriva, jer Amerikanci su tada već bili protivnici nacista. I to što je imala to neko švedsko državljanstvo, bilo je onako plave kose, plavih očiju, blijede puti, jednostavno je se uklapala onu arijevsku rasu koju su nacisti zagovarali, pa tako ona postaje sobarica zapravo alfa i omega njemačke vojske Geringa. I u svemu tome nekako, one uvijek se oslanjaju na to da je rat došao iz vedra neba, ali svaka od njih je htjela izvući nešto zapravo dobro, ako možemo tako reći, iz te cijele situacije. Pa tako, vrlo brzo, Olivia se priključi pokretu otpora koji je bio protiv njemačke okupacije Pariza i tu upoznaje Jacka koji je jednostavno vodi u to i ona dobi tajni zadatak, dobi mali fotoobjektiv, odnosno napravicu koja se tada koristila, koja je ona mogla je ugurati u svoj džep i jednostavno bila je zadužena, pošto je čuvala Geringovu sobu, poslikati šta god je mogla naći u toj sobi od različitih dokumenata gdje su oni iz pokreta otpora smatrali da će ti dokumenti zapravo otkriti neke daljnje ratne planove Njemačke. Meni je to jako zanimljivo kako Olivia kroz cijelu tu priču, kroz tih godinu dvije okupacije Rica odrasta. Ona od djevojčice koja je došla iz Amerike u Francusku učit slikati, onak totalno nevina neka priča, ono dječji snovi, je postala opasna špijunka koja je špijunirala zapravo vodeće njemačke vojne časnike. Ono što mi se još sviđa u ovoj knjizi su sami opisi grada, opisi kako se Pariz mijenjao sa njemačkom okupacijom, kako su ti njemački vojnici utjecali na, pa zapravo na život cijelog grada i na njegovo funkcioniranje i kako su se oni zapravo raširili po cijelom gradu. Došli su u tuđi neki grad, ali su se ponašali kao da je njihov. I nekako svu tu priču, rekla sam već, najviše su me oduševile te ženske priče i ženski likovi. Sama ta priča kako se jedno takvo zbivanje rata i ta zapravo loše stvari koje se događaju u cijeloj Europi možemo vidjeti samo na primjeru jednog hotela, na primjeru ono, zapravo jedne žene koja se suočava s time. Vidimo kako je zapravo rat imao dalekosežnije posljedice nego su oni tada mislili. Na koji način će sve to utjecati na njihov svakodnevni život. Za kraj, ja bih vam zaista ovu knjigu preporučila. Čita se vrlo lagano, onak je pitka, ovo je roman, ali ima dosta detalja gdje sam ja zapravo zastala. Vidite da sam si označila određene stranice gdje sam zaista zastala i odlučila sam si određene pasuse podcrtati i nekako ih sačuvati. Jer zaista je knjiga koja se želi svakako vraćati u neko dogledno vrijeme ili i dodat ću je na svoju listu knjiga koja govori o Drugom svjetskom ratu i koje su mene oduševile.
Tim više što se radi ovdje o ženskim likovima koji su zaista onak životopisni i životni, ako možemo reći, jer svi oni nose neke probleme sa kojima se mi danas isto možemo poistovjetiti. Imamo glumicu koja je možda na vrhuncu svoje karijere, ali se ne želi, jednostavno ne želi podilaziti nacistima i njihovim zahtjevima o kakvim filmovima bi trebala ona glumiti i na koji način dalje razvijati svoju karijeru, koja se ono rukama i nogama bori za svoj život zapravo i za svoju ljubav koju je upoznala. Opet imamo Coco Chanel koja se također rukama i nogama bori za zapravo neke svoje izume, otkriću vam parfeme. Način na koji je ona zapravo tražila ta svoja autorska prava za sve to, a opet mogla je, živjela je u hotelu, imala je brdo novaca i zapravo cijelo vrijeme je imala osjećaj da je nekako privilegirana, a opet je bila žena koja se nosila sa hrpom problema, koja se morala pomiriti s time da je stari, da više ne izgleda kako je izgledala prije, pomiriti se s nekim svojim ovisnostima o opijumu. I zaista sviđalo mi se do te razine. I opet imam ovdje Oliviju koja ni ne mora biti stvarni lik, može biti neki fiktivni, izmišljeni. Autorov ostavlja na nama, hoćemo vjerovati u njezinu špijunsku priču ili ne. A opet nekako Olivija mi je najviše prerasla srcu, jer rekao sam već samo, kroz ovih nekog, 200-300 stranica ona zapravo odrasta i iz djevojčice se pretvara u ženu koja je zaista, ono, odličan primjer, iako je ovo fikcija, ali hoću vjerovati jednostavno da je takva neka žena u Drugom svjetskom ratu postojala.